Ja želim napisati knjigu. Ja želim biti slavna. I uspjela je. Na promociji njene zbirke pjesama Od srca do srca okupilo se toliko ljudi da se ne sjećam promocije mnogo poznatijih autora na kojima je prodano toliko knjiga, podijeljeno toliko potpisa. Evo, hvala ti, Andreja. Još sam ti reći, dobro, evo, želim da ti dalje pišeš dalje knjige i želim ti puno zdravlje. Držimo ti fige, piši još dugo i dugo. Krug njenih prijatelja na dan promocije proširio se glumcima iz njoj omiljenih serija. Ja mislim da danas svi znaju ko je ovdje najveća zvijezda, Andreja. Ipak, najvažniji je bio osmijeh jednog Ivana. Na licu vidim tvoj osmijeh i to je ratost. Sve to imamo na licu. Kad se tvori tvoj osmijeh, onda smo svi sretni. Odi, nema čak. Ovo je velika ljubav koja je malo zapela sad. Previše vas je, valjda. Ivane, obavi što imaš. Ivan i ljubav česta su tema njezinih pjesama. Stihovi otvori svoju dušu, otvori svoje osjećaje i budi ono što jesi. Najbolje sažimaju poeziju i lik Andreje Kaselj. Kada dođe u radionicu i kada mi odmah kažete ta Jadranka, ja ti imam nešto reći, znate, ja točno joj otvorim srce da ga ona puni sa svojim informacijama, sa svojim osjećajima, a mislim da smo mi svi takvi, znate. I ja sam u toj situaciji da s njima provodim veliki dio svoga života, ali svako ko nam se pridruži isto se tako osjeća kao i ja. Baba mi je najljepši događaj u mom životu, nemam što sad reći. Najljepši događaj u tom životu, sjajno. Reci mi, Andreja, i kad pišeš? Jel pišeš navečer kad svi zaspu? Kad pišeš? Ono kad dobijem inspiraciju, onda to pijem. Prihoda od prodaje knjige Andreja se odrekla u korist udruge za Down sindrom, u čijim prostorijama možete kupiti knjigu Od srca do srca. Andreja Kaselj ima 20 godina. Ona voli plesati, voli biti lijepa i dotjerana. Voli red, a san joj je postati maserka. Voli svoju obitelj, 3 sestre, tatu Antu i najbolju mamu na svijetu. Moja mama je nježna i osjećajna je. Moja mama mi je sve, ali ti nisi znala za to. Ti si me stvorila kao Down sindrom. Ovo mi je najljepši san u životu. Hvala ti, mama, za sve. I još jednom čestitke Andreji. Andreja, prava si zvijezda.